I ovaj plan 21 je upravo to, dijalog s građanima. Obrazovana radna snaga je ono gdje smo mi konkurentni. Svaka treća kuna završava u džepovima onih koji su je stvorili, a dvije trećine u džepovima kapitala. Najveće kršenje radničkih prava je nezaposlenost. Ukinuti ćemo povlaštene mirovine saborskih zastupnika. Što moramo riješiti jeste ogromna nelikvidnost. Glas za našu koaliciju je glas za istinske promjene u ovoj zemlji.